U početku bijaše Skip. I Skip bijaše od nastavnika Krunića. Stvori Krunić Sašu i vidje da je pravi. Uze Saša kameru i reče: neka bude škola. I tako i bi. Stvori nastavnik Ikelavu. Neka bude igrani film. Ikelavica. Neka bude presradionica. Krunić pohvali Sašu, uze ljetnu školu i odvoji montažu od igra, analognu od presa. Stvori Krunić i Bojana i uposli ga: ja vodim montaž. Analogna bješe prazna i vidje nastavnik da je dobro. Blagoslovi Krunić školu i tako bi večer, pa jutro, godina prva. Di se vino pije, tu sam prvi ja, kad i se cure ljube, opet prvi ja. Prolaziše godine i sve bijaše ekstra. Tijekom godina stvori Krunić Marinka Marinkića i podari mu analognu. Priprema, pozor, pali! Godina deseta. Saša, Ivan i Ivana uzeše svjetlo Skigovsko. Na školi Sašu naslijediše Marina i Magda. Igrani preuze Marko, brat Saši, a Kelavica pres povjeri Kristini. Najodanijem sljedbeniku, Marinku, Krunić podari vlast nad svim kamerama što snimaju, mikrofonima što hvataju zračne talase, strojevima što montiraju i svim sljedbenicima koji ih koriste. I to bijaše tako od tada do dana današnjega. Sada sam igranog filma kao snimatelj u suradnji još sa Stjepan Petkovićem i Matom Ilijašev i nas troje kao snimamo film, a ostatak radionice je glumački dio ili režija, klapa, ton i tako. Zauvio sam sa snimanjem jer čim sam pročitao scenarij činilo mi se kao ovo će biti laganice i stvarno je laganini za razliku od prošle godine, dosta smo se namučili i tako. Pa ne znam, nismo još film ni vidjeli u montaži, nismo ga ni počeli montirati. Vidjet ćemo kako će to sad izgledati kad uđe u računalo. Ovo je prelijepo. Stado ovaca. Skigovaca. Unatoč ljepoti stvaranja škole, nakon nekog vremena polaznici počinju gubiti osjećaj za red i mir. Zbog tog razloga uspostavljen je transradionički odred za pravdu, kraće TROP. Svaki zločin zaslužuje kaznu. Tropovci na posljetku odlučuju klesati pravila. Skigovski zakonik. Sudjeluju dijelima zakazanim u svetim spisima knjige lica, Gunjanske ljetne škole filma. Iskreno izusti misli i namjere svoje, voditelju svome. Poštuj, čuvaj i ljubi život svoj i život drugoga. Alo, momak, pa nije ovo promenada! Poštuj rokove da dugo živiš i dobro ti bude na zemlji.
Ne zaželi se tuđe radionice. Ups. Ne oskvrni nikakve tuđe stvari. Ne sagriješi protiv klime. Posjeduj bližnje svoje. Tvoje tijelo je hram duha Skigovskoga. Podari mu respekt koji zaslužuje. Idi na ćevape. Odmori nekad i Bog je odmarao sedmi dan. Ovako se mi zabavljamo svaki dan. Mi smo pilići, ovo je tijelo vježba. Idemo do, sad ću vam pokazati analogne fotografije. O, piju, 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 narazni. Mi smo pilići, piju, piju, piju. Ovo je moj najbolji prijatelj, Marinko Marinkić. Dragi gledatelji, naišli smo na Marija Mateljića, 20-godišnjaka iz Gunje, koji nam se izjadao sa svojim problemom nemaštine prijatelja. Ekskluzivno donosimo intervju ovog osamljenog šetača po kiši. Od kad traje vaša nemaština prijatelja? Pa, moja nemaština je zapravo počela jako rano u djetinjstvu, kada sam shvatio da sam čovjek. Međutim, to svake godine mine na tjedan dana za vrijeme trajanja ljetne škole. Međutim, evo, sad smo na kraju i moj veliki žal za neimaštinom prijatelja, odnosno završili smo, ali moj žal za neimaštinom prijatelja je neizmiran, jer Gunja ostaje prazna i ja prijatelja nemam. A sjećate li se svog zadnjeg prijatelja? Nažalost ne. Nažalost ne. Prošle godine nisam bio na ljetnoj školi. Dakle, ja više od godinu dana nisam imao prijatelja i u tih više od godinu dana jednostavno sam zaboravio. Nisam se mogao sjetiti ni sam svog imena, jednostavno
Velika je bol, velika bol i nesjećanje. Imate li neku poruku za kraj? Pa, moja poruka za kraj bi bila da ako želi da bude prijatelj, da dođe, kao što su jednom prilikom došli svi ovi dragi ljudi. Dakle, ovo je moj prijatelj Ketica, a ovo je greška. Sad sam se ovom prilikom prisjetio svoje posljednje prijateljice, ovo je Dajana. Ovo je Veronika. Ovo je moja bivša, jako dobra prijateljica Kristina, sada ne znam gdje je. A zašto bivša? Pa ne znam gdje je. Jednostavno je napustila kao i svi drugi. Ovo je Armena, jedna jako zafrknuta djevojka. S njom se ne treba zafrkavati, ona je opasna. A ovo je moj polubrat Koro Vaga, međutim i on se otisnuo u bijeli svijet. Ovo su serije fotografija koje uzmem jednostavno da gledam sve svoje prijatelje kada sam tužan, jer ih je tu puno na jednom mjestu i ne moram stalno ovako šaltati papire, jer teško mi je, znaš. Samo malo, imam ovu uvećan. Evo je prijateljica Lara. Sad isto ne znam gdje je. Ali ovu osobu tražim. Dakle, ovo je bilo 73. u Kazahstanu i netko se fotografirao sa mnom, međutim ne mogu pronaći tu osobu. Tako da apeliram svim gledateljima, ako poznajete ovu osobu na ovoj strani, molim vas, pomozite mi da ju pronađem. Ne vidim izlaz iz ove cijele situacije i nadam se da će nekoga dirnuti ova moja priča i da će se neko odvažiti i napraviti si taj problem u životu i postati moj prijatelj. Hvala vama na razgovor i molim te, ostani još samo malo sa mnom. Hoću.